Lijepi pozdrav svima, moje ime je Miran Lanščak, dolazim sa Hrvatskog šumarskog instituta iz Jastrebarskog i ovdje ću vam predstaviti projekt Hrvatske zaklade za znanost koji provodimo na Hrvatskom šumarskom institutu, na Zavodu za genetiku, oplemenjivanje šumskog drveća i šumsko sjemenarstvo. Naziv projekta je Dinamika plodonošenja i očuvanje genofonda hrasta lužnjaka i obične bukve u svjetlu klimatskih promjena. Naime, sama problematika projekta pojavila se već, provlači se kroz dugi niz godina, zato jer u hrvatskom šumarstvu ne postoji točna metoda za procjenu uroda šumskog sjemena i količina sjemena koje šuma može producirati. Zato smo mi pokrenuli ovaj projekt gdje je nama cilj samog projekta u što se može ovdje vidjeti više ključnih ciljeva, utvrditi dinamiku plodonošenja projektnih vrsta, znači hrasta lužnjaka i obične bukve u promjenjivim okolišnim uvjetima, uspostaviti novu metodologiju za precizniju procjenu uroda, utvrditi korelaciju učestalosti količine i kvalitete plodonošenja sa raznovrsnim okolišnim faktorima, izraditi protokol za optimalno skladištenje sjemena, osnovati eksperimentalne nasade radi ex situ očuvanja genofonda, znači pokuse provenijencija, te povećati znanje o adaptivnoj genetskoj raznolikosti provenijencija u našem području. Samim tim ciljevima dolazimo do diseminacije rezultata korisnicima i dionicima, to je u našem slučaju uglavnom šumarska operativa, zakonodavstvo te privatni šumoposjednici. Svrha istraživanja nam je, znači, kao što sam već napomenuo, utvrditi dinamiku plodonošenja, jer je šumsko sjeme je nezaobilazan i značajan čimbenik u životnom ciklusu svakog šumskog ekosustava. Znamo da sa sjemenom započinje svaka nova šuma i sjemena rastu, znači, biljke, drveće, stabla. I u današnjim složenim ekološkim uvjetima jedan od najaktualnijih problema šumarske struke predstavlja nam nepravilan i čest izostanak uroda sjemena, zbog čega se ne može sakupiti dovoljna količina sjemena za pomlađivanje određenih šumskih površina. U istraživanjima za procjenu uroda hrasta lužnjaka i obične bukve koristimo bespilotnu letjelicu dron i sakupljamo sjeme pomoću mreža i sjemenomjera na samom licu mjesta. Sam projekt zamišljen je tako da smo na terenu postavili pokusnu plohu u obliku rasterske mreže veličine 60 puta 80 metara, što je otprilike pola hektara, čime možemo sve rezultate koje dobijemo projecirati na 1 hektar. Na svakoj pokusnoj plohi su sva stabla brojčano obilježena i u rasterskoj mreži na svakih 20 metara postavljena je oznaka pored koje je odabrano dominantno stablo na kojem pratimo urod sjemena. Znači ukupno 20 stabala na svakoj plohi. Ispod tih stabala postavljena su po dva sjemenomjera ukupne površine 1 m2, a osim tih dominantnih stabala na svakoj plohi je odabrano još 5 stabala ispod kojih su postavljene mreže za sakupljanje čitavog uroda sjemena i mreže su postavljene s obzirom na projekciju krošnje. Kriterij za odabir stabala na kojima se sakuplja čitav urod sjemena bili su stablo sa širokom krošnjom, stablo sa uskom krošnjom, rubno stablo, rašljavo stablo i sjemensko stablo da bi mogli usporediti prema obliku krošnje koja stabla više rađaju. Također smo odabrali i stabla na osami, takozvane solitere, zato jer je neki poučak do sad da stabla na osami rađaju puno brže i puno učestalije i većom količinom sjemena. Do sad smo procjenu uroda sjemena radili pomoću dalekozora i ta metoda nam se pokazala jako nepreciznom, a sada pomoću bespilotnih letjelica i dronova želimo sa multispektralnim i hiperspektralnim kamerama dobiti više podataka iz svjetlosnog spektra gdje bi mogli razlučiti plod od lista i od grančice te dobiti površinu krošnje koja se nalazi pod samim tim sjemenom. Zbog toga mjerimo sve to sjeme, mjerimo sve njegove morfološke parametre, širinu, dužinu, opseg svake sjemenke da bi dobili prosječnu
veličinu sjemena i neku površinu i da možemo to kasnije korelirati sa ukupnom količinom sjemena. Ovaj projekt provode istraživači sa Hrvatskog šumarskog instituta i u suradnji sa kolegama sa Fakulteta šumarstva i drvne tehnologije Sveučilišta u Zagrebu i traje do od 1.12.2018. godine do 30.11.2022. godine.